Inicijativa četiri grada pokrenuta je u ožujku ove godine, a ovaj zajednički sastanak četvrt je po redu. Ideja inicijative jeste aktivnije surađivati, a posebice po pitanju tri glavna izazova pred kojima se rijeka Zagreb, Split i Osijek podjednako nalaze. Brojne su teme o kojima razgovaramo, ali one tri teme koje smo stavili u početku u fokusu i kojih se dalje držimo su priuštivo stanovanje, digitalizacija i zelena tranzicija. Osim ovih javnih susreta, gradonačelnici se susreću i po radnim grupama i u osobnim i online susretima razmatraju moguća rješenja kako bi kroz suradnju ubrzali procese i reforme. U okviru teme zelena tranzicija razgovaralo se o automatskom upravljanju prometom. Govorimo o semaforiziranim raskrižima gdje kroz umjetnu inteligenciju, algoritme, želimo povećati protočnost prometa, posebno kad govorimo o javnom prijevozu i na taj način učiniti naše gradove manje prometno zagušenima, imati veću protočnost prometa. U kontekstu spomenute zelene tranzicije još se govorilo o ozelenjavanju gradova. Samo u ovoj sezoni zbrojeno u sva četiri grada biće posađeno 15.000 stabala. Govorilo se i o modernizaciji javne rasvjete te u fokusu na obnovljive izvore energije i energetsku obnovu javnih zgrada. Idemo sva četiri grada u solarizaciju naših krova javnih zgrada. Imamo jako puno javnih zgrada u našem vlasništvu ali isto tako idemo i u energetsku obnovu tih zgrada, jer takvi projekti nisu samo trošak, nego su de facto investicija koja ima svoj jasan povrat investicije. Kao najdinamični dio razvoja istaknuta je pak digitalizacija u kojoj svaki grad ima razvijene segmente, dok je Osijek možda otišao najdalje. Osijek, što je posebno drago, Osijek razvija jednu potpunu sveobuhvatnu platformu integrirajući sve te usluge i učeći na našim Uh, uspješni rješenjima, ali i našim greškama koje smo napravili da se takve greške ne naprave, uh, ne naprave u budućnosti. Dok, recimo, Zagreb uh, ima najveće izazove i, na, i, i najbolja rješenja u budućnosti da razvije sam svoju infrastrukturu, uh, digitalnu infrastrukturu, kao što je, recimo, optička mreža, kroz koju se onda sve digitalne usluge mogu udjeliti uh, i, i to racionalno i optimalno. Treća od odabranih tema jest priuštivo stanovanje i razmatranje prijedloga kako smanjiti troškove stanovanja. Jer praktički to postaje pitanje pa rekao bih skoro pa nacionalnog opstanka jer cijene kvadrata lete u nebo. Bez države i bez resornog ministarstva, vrlo će teško gradovi, bez obzira na svoje specifičnosti, a vidimo da svi idu u nekom smjeru, Zagreb sa gradnjom novih tristotinjak stanova, putem vidjet ćete još kreditom zaduženja ili takvih modela uglavnom da priuštivo stanovanje postane tema o kojoj se razgovara i na nacionalnoj razini, jer mislimo da država tu treba načiniti značajne korake naprijed. Sva područja razvoja od zelene tranzicije do priuštivog stanovanja traže učinkovite odluke i poteze čelnika četiri najveća hrvatska grada kako bi se građanima olakšalo življenje, a tiču se velikog broja građana, budući da samo u ova četiri grada živi četvrtina ukupnog hrvatskog stanovništva.